A preko darove najuspješnijim sportašima s invaliditetom za 2006. godinu dodijelit će gospođa Dragica Vrskalo, direktorica Zagrebačke podružnice Eurocare osiguranja. Pozdrav svoje sponzore, za oni koji znaju postati prave vrijednosti. Evo, ja ću vas zamoliti onda da i sad imamo još i cvijeće ovoga, ako se ne varam. Za mladu damu. I naravno, kao predstavnika sponzora, zamolit ću vas evo sa nekoliko riječi. Možda nam kažete kako ste se odlučili sponzorirati i ući ovakav jedan prekrasan, usudio bih se reći, i projekt, dakle, podrške ovoj mladim sportašima. Hoćete li na ovaj mikrofon? Može. Poštovana gospodo, dragi sportaši, iznimno mi je drago da mi je ove godine pripala čast pozdraviti vas ispred koncerna Agram i Eurocare osiguranja na svečanosti proglašenja najboljih sportaša u 2006. godini u izboru Hrvatskog olimpijskog i paraolimpijskog odbora. Koncern Agram i Eurocare osiguranje nalaze se uz naše paraolimpijce od samog početka djelovanja Hrvatskog športskog saveza invalida, današnjeg Hrvatskog paraolimpijskog odbora. I posebno smo ponosni što podupiramo njihove rezultate. Svi znamo da je za postizanje vrhunskih rezultata u životu, a i u športu, posebno potrebno puno truda i odricanja te silna želja za ostvarenjem zacrtanih ciljeva. Športaši Hrvatskog paraolimpijskog odbora svojim upornim radom i izvanrednim uspjesima na domaćim i međunarodnim natjecanjima pomiču granice i postavljaju nove standarde športskih uspjeha. Već je postalo pravilo da sa svakog natjecanja hrvatski paraolimpijci vraćaju se s pregršt osvojenih medalja i ostvarenih izvršnih rezultata. Ustrajnim radom Hrvatskog paraolimpijskog odbora, ali velikim srcem naših sportaša, uvjereni smo i dalje uspješni rezultati neće izostati. Koncern Agram i Eurocare osiguranje i dalje će svojim sponzorskim programom još više pomagati djelovanje Hrvatskog paraolimpijskog odbora, a nastavit ćemo s nagrađivanjem svih pojedinačnih uspjeha. U ime koncerna Agram i Eurocare, kao i u svoje osobno ime, iskreno čestitam svim dobitnicima večeras, a svima želim puno zdravlja, sreće i športskih uspjeha i u narednom periodu. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepa. Ja se zaista iskreno nadam da će vaš primjer slijediti brojni drugi sponzori i da ćemo sljedeće godine imati još ovakvih jakih kompanija koje će prepoznati potrebu ulaganja u ove mlade sportaše u razvoj paraolimpijskog športa i športa za osobe sa invaliditetom uopće. Hvala vam lijepo. Hvala gospođo Bartoli. Pozdravljamo i predsjednika Hrvatskog paraolimpijskog odbora, gospodina Ratka Kovačića, da nam se obrati sa završnom riječju. Ja vam svima zahvaljujem na dolasku, pozivam vas poslije na domjenak i molim sve nagrađene sa visokim uzvanicima da se pridruže gore za jednu zajedničku fotografiju. Hvala vam lijepo, ovo je bila najuspješnija godina, iduće će biti još uspješnije. Hvala vam svima.